Cijeni gledatelji, dobra večer i dobrodošli u Sprint naše TV. Na početku emisije u ime ekipe želim čestitati svim vjernicima katoličke i pravoslavne vjeroispovijesti sretan Uskrs, odnosno sretan Vaskrs. U večerašnjem izdanju Sprinta donosimo priloge s nogometnog susreta Zrinski Radnik i košarkaškog dvoboja Zrinski Gokea. Za Sprint naše TV govore igrači Gokeje Robert Rikić i pomoćni trener Radnika iz Bijeljine Mladen Žižović. Pripremili smo reportažu o atletskom klubu Zrinski. Tu su i naše stalne rubrike Vratar sam svog sastava i Moj klub, moja ljubav. Gost u studiju je tajnik šahovskog kluba Široki Brijeg i predsjednik Šahovskog savjeza Herceg Bosne Željko Bogut. A nakon samo jednog kola nogometaši iz Zrinskoga vratili su se na vrh prvenstvene ljestvice. Mostarci su svladali Radnik s 2-0. Gradski derbi Željezničar Sarajevo završio je bez pogodaka, dok je u trećem dvoboju Lige za prvaka Krupa nadigrala Slobodu s 3-0. U Ligi za ostanak minimalne, a vrlo važne gostujuće pobjede uknjižili su Metalege kod Širokog Brijega te Čelik kod Olimpika. Mladost je porazila Vitez s 4-1. Pogledajte što se događalo u susretu Zrinski Radnik. Nogometaši Zrinskog došli su do nove pobjede u Ligi za prvaka i zahvaljujući remiju u susretu Željezničara iz Sarajeva, ponovno su zasjeli na čelo prvenstvene ljestvice. Izabranici Blaža Sliškovića pobjedili su Radnik rezultatom 2-0, a prema stvorenim prilikama slavlje je moglo biti i uvjerljivije. Na drugoj strani gosti iz Bijeljine se nisu došli braniti i oni su imali nekoliko prigoda, međutim nedostajala im je realizacija. Ono što su Mostarci pokazali u prvom dijelu moglo je zadovoljiti okupljene gledatelje. Puno lijepih akcija i pokušaja, međutim samo jedna lopta je u prvih 45 minuta završila u gostujućoj mreži. Već u trećoj minuti Toni Jović prijeti, a Lučić brani. U 14. minuti Filipović nije na najbolji način završio akciju domaćih. Ono što Filipoviću nije uspjelo tada, uspjeva mu 3 minute kasnije kada na lijep način vara Lučića nakon proigravanja Jamaka. Sredinom prvog dijela Kajkut se dosta trudio i pokušavao nekoliko navrata, međutim nije imao sreće. Pokušavali su i Bilbija i Jović u domaćim redovima, međutim rezultat se nije mijenjao. Za propuštene prilike Zrinskog mogla je doći i kazna, međutim Obradović u 2 navrata nije našao put do domaće mreže. Početak nastavka u znaku je plemića koji dolaze do drugog pogotka. Na pravom mjestu je Oliver Petrak koji pogađa iz teške situacije za 2-0. Do kraja susreta zabilježili smo pokušaj Peke, ali Lučić je na mjestu. Čestitam Zrinskom na zasluženoj pobjedi. Bolji su bili danas. Čestitam kolegi na pobjedi i na prikazanom. Imali smo u pripremi utakmici, imao sam ja 2 opcije. Jednu da izađemo defanzivno i da se branimo i da probamo da odbranimo naš gol. I druga varijanta je ono način na koji mi treniramo i radimo, a to je probamo da danas imamo tu privilegiju da iskoristimo kvalitetan teren, dobar teren i da probamo da igramo, tražimo posjed, da tražimo neki pas i da kroz toga kolektivno dođemo bliže protivničkom golu i da iz tih situacija eventualno neku iskoristimo. Opredelio sam se svesno preuzimajući rizik za ovu drugu varijantu vezano sa većim rizikom i mislim da doprimljeno gola je sasvim korektno to delovalo. Naravno i pored toga što neki igrači Zrinskog nisu nastupili, Zrinski ima sjajan kvalitet, dobro vođen i tu opasnost po boku i iz jedne širine napadanja, dubine sa lažnim kretanjem, konstantno nam je se pravio tu problem i iz takve situacije smo majstorski primili gol. I od tog trenutka jedan veliki pad u našoj igri, rekao bih na mentalnom delu, gde je protivnik imao još nekoliko situacija koje mogu da nas praktično dotuče. Kasnije, čini mi se, zadnjih 10 minuta prvo problem smo se malo stabilizovali, imali tu neke situacije koje smo mi mogli da iskoristimo i drugo poluvreme u jednoj otvorenoj igri, šteta što smo primili odmah na početku gol, pa je to onako
manje više uvelo utakmicu da je maltene konačan pobednik bio rešen, mada smo mi i dalje pokušavali da igramo i time sam zadovoljan. Blizu smo bili da postignemo gol, imali smo neke šanse. Žao mi je zašto nismo postavili gol, da učinimo utakmicu neizvesnije i posle do kraja da probamo da nešto uradimo. Ali sve u svemu, bit ću krajnji objektivan, Zrinjski je kvalitetniji, Zrinjski je bolji, do i danas demonstrirao. Nemamo razloga da ne budemo ponosni na ono što smo do sad učinili. Idemo dalje još i probat ćemo i svake utakmice da izvučemo ono što možemo i danas smo bez obzira na poraz izvukli smo mi neke koristi koje će nam koristiti u daljem toku takmičenja. Još jedan put hvala Zrinjskom na gostoprimstvu, hvala na dočeku i želim svako dobro u daljem takmičenju. Ma upravo moj kolega je praktično 90% od toga i rekao. Sam tijek utakmice u potpuno bi se složio s tim. Radnik je došao u Mostar da igra otvorno, što je donekle i nama omogućilo, s obzirom da igramo i mi otvoreno pred domaćom publikom, ostavilo nam mogućnosti da i mi igramo tako. Mislim da smo vidjeli jednu kvalitetnu utakmicu, dosta prilika i s jedne i s druge strane. Upravo nas goditak naš donekle je poremetio igru Radnika. To smo trebali iskoristiti u narednih 10-15 minuta kada su stvorili 2-3 praktično mrtve prilike, što bi sigurno utakmicu učinilo u našu korist skoro pa 100% sigurno. Dali smo na vrijeme drugi zgoditak. Nismo mogli držati visok ritam, što je normalno. Igrači nisu tako fizički spremni da se to može držati konstantno. Čim popustite u toj agresiji, tako visokom ritmu, protivni kvalitete Radnika to znaju iskoristiti i oni su imali u drugom poluvremenu svoje prilike. Na našu veliku sreću nisu iskoristili i mi smo imali sve u svemu, mislim da smo u jednoj otvornoj borbi. Ni u jednog trenutka nismo se pokušali posle 2-0 povući, igrali smo koliko smo mogli prema naprijed i sigurno da sam zadovoljan ovom pobjedom. Rekao sam, ovo je jedna od najvažnija, ako ne najvažnija pobjeda Zrinjskog u ovome trenutku. Da smo kojim slučajem kiksali, situacija za nas ne bi bila tako dobra i vjerujem da sam u tom pripremnom dijelu u ovom tjednu motivirao dovoljno igrače da ih ubijedim da ako danas pobjedimo i ako daju svoj maksimum, da ćemo sigurno do kraja prvenstva imati pod navodnicima lakši put do odbrane titule. Ali eto, naišli smo na jednu ekipu koja nije došla u Mostar da se zatvori, da igra otvorno, su igrali, mi smo to iskoristili znalački, tako da sve u svemu mogu zahvaliti i protivniku na jednoj fair, zaista fair, korektnoj utakmici. Vjerujem da će i u revanšu tako biti, da će oba dvije ekipe igrati otvorno za gol više. Mislim da je ovo Radniku zaista plasman u 6 jedan veliki uspjeh s obzirom na postojanje tog kluba i ono što je se radilo u ovih zadnjih par godina, tako da su došli u Mostar rasterećeni i na takav način su igrali. To je onaj najveći problem koji vam može protivnik napraviti kada u glavama igrača je rasterećenost, a znaju igrati. Toga smo se bojali. Eto, na našu sreću bili smo nešto možda kvalitetniji danas. Želim protivniku mnogo sreće u budućim utakmicama. A na nama je da se pripremimo ovaj tjedan za Tuzlu, što bolje, što kvalitetnije. Vratit će nam se ovi kažnjeni igrači, možda jedan, dva i ozlijeđeni će biti u pogonu, tako da sa velikim optimizmom očekujem utakmicu u Tuzli. Najvatreniji navijači Zrinjskog Ultrasi proslavili su svoj 23. rođendan lijepom koreografijom u 23. minuti utakmice. A nakon susreta razgovarali smo i s pomoćnim trenerom Radnika Mladenom Žižovićem, koji je kao igrač nosio dres Zrinjskoga i to vrlo uspješno. Pa jeste, evo, vidjeli ste i danas, Zrinjski je, možemo reći, zasluženo slavio današnju utakmicu. Mi nismo bili na nekom očekivanom nivou, iako smo imali nekoliko, da kažemo, par situacija za ugroziti golmana Zrinjskog. Međutim, na kraju krajeva zaslužen rezultat pobjeda Zrinjskog. Evo, nakon igračke karijere, nekako ste u stručnom stožaru Radnika, evo, kako ste zadovoljni u godišnjoj sezoni, sigurno uspjeh plasirati se u ligu za prvaka?
Pa jeste, ali vidjet ćemo na kraju sezone, ćemo podvući crtu, vidjet ćemo koji smo, da kažemo, domet došli. Za sad ide u nekom očekivano planiranom toku, ali vidjet ćemo gdje ćemo na kraju završiti. Imam nekih još ambicija što se tiče Evrope. Da li ćemo uspjeti, da li ne, pokazat ćemo na kraju prvenstva. Evo, što je to donio Slavko Petrović, trener sada, novi trener, je li nekako radnik stagnirao od kada se otišao Slavko Petrović? Pa nije, s obzirom da evo, mi smo već napravili neki kontinuitet, već drugu, skoro treću godinu igramo dobro. I tu smo pri vrhu bosansko-hercegovačkog fudbala, tako da imamo, da kažemo, dobru generaciju igrača koji to sve iznose. Sa gospodinom Petrovićem smo osvojili kup po prvi put u istoriji kluba. Nastavili smo sa novim trenerom Nebojšom Miloševićem da igramo dobro i da stvaramo dobre rezultate. Dva dobra trenera u svakom slučaju, ima se šta naučiti, ali sa dvije različite sasvim škola. Da. Evo, kako ste vi snašli tu ulozi pomoćnog trenera? Koliko pomažete svojim savjetima? Pa, koliko mogu pomognem, s obzirom da sam većinu, da kažem, fudbalske karijere proveo ovdje po bosansko-hercegovačkim terenima, najviše ovdje i u Mostaru gdje sam proveo 5,5 sezona, i tako da sa većinom igrača sam ili igrao protiv njih ili sa njima, tako da mogu, što se tiče pojedinačno, a i ekipnom, dosta, da kažem, pomoć kako mojim sada igračima, odnosno igračima fudbalskog kluba Radnik i treneru koji je tu sada na funkciji toj koji obavlja. Evo, kako se vratite u Mostar na stadion Hrvatskog športskog kluba Zrinski? Pa lijepi osjećaj i stvarno mi prija svaki put kada dolazim u Mostar, s obzirom da, ponavljam još jednom, najveći dio svoje karijere sam proveo ovdje u Mostaru i zaista mi prijaju i ovi aplauzi koji sam danas dobio i na početku utakmice i na poluvremenu, i lijepi osjećaj. Osjećam jednostavno da je Zrinski jednim dijelom i moj klub. Da. 5,5 sezona, 2 puta naslov prvaka, jednom kup, evo, koju bi sezonu posebno izdvojio? Pa posebno izdvojio sezonu, čini mi se, 2007-2008, kada smo posle poraza, čini mi se, od Sarajeva 3-0, mnogi nas otpisali, međutim mi smo napravili jedan nevjerojatan niz i činim se zadnje kolo protiv Levatara jedino izgubili posle te utakmice, apsolutno zasluženo, da kažem, ponijeli epitet prvaka države. Međutim, u toj sezoni sam doživio najtežu i povredu, tako da tu su malo emocije pomiješane. Da. Koju bi utakmicu posebno izdvojili dok stigla za Zrinski? Evo, sigurno zanima to gledatelja, navijača Zrinskog. Pa dobro, sigurno. Bilo je najuzbudljivije i najteže utakmice su bile protiv Veleža. I to mi je jedna, da kažem, s obzirom svi znamo šta nosi gradski derbi, jedan od tih derbija smo dobili, činim se, 2-0, gdje sam postigao prvi gol, tako da sam u tom, da kažemo, drugi je postigao matku, ako se dobro sjećam. Mislim da je to jedna od dražih, ako ne i najdraža utakmica, jer je bio prepun stadion, atmosfera dobra, dobro smo igrali, kao i svih ovih godina Zrinski igra dobro, tako smo i mi igrali ove godine i nadam se da će u budućnosti sigurno nastaviti sa dobrim igrama. Evo, pravo sam to htio pitati, znači vidjeli ste dan Zrinski, pratite ga naravno cijele sezone, može li Zrinski braniti naslov prvaka ili tu vidimo i želju Sarajevo prijete? Pa vidite, ovo je prvi put da zadnjih 5-6 kola, tako reći, imaju tri ekipe koje su, da kažem, podjednako bodove i njihovi direktni dueli će odlučiti vjerovatno ko će biti novi ili stari prvak Bosne i Hercegovine. Mislim da Zrinski ima najbolji i najširi igrački kadar u ovom momentu, predvođen je sada sa, ajmo reći, sjajnim stručnjakom i čovjekom Blažom Sliškovićem. Ja se nadam da će ipak prvi presjeći vrpicu na kraju sezona. Aktivni su bili i nogometaši Prve lige Federacije Bosne i Hercegovine. Izdvajamo pobjede Čapljine i Veleža na domaćem terenu, Goške poraženo Sloge i Siminog Hana, dok je u jednom od zanimljivih dvoboja Zvijezda porazila vodeći Travnik. Kod košarkaša znaju se 4 ekipe koje će nastupiti u polufinalu Lige 4 za prvaka. Jedno je sigurno, Igokeja će završiti kao prva, samo se ne zna poredak, ostali triju momčadi dok ne završi posljednje kolo. Protekloga vikenda Zrinski igrao protiv Igokeje dok je Široki bio slobodan. Košarkaši Zrinskog su protiv Igokeje imali prednost nakon 3/4 utakmice. U prvom poluvremenu su gostima iz Aleksandrovca ubacili čak 52 koša, no ni to nije bilo dovoljno za slavlje. Aktualni prvaci BiH zadnju su četvrtinu odigrali iznimno dobro, prije svega u obrani, što im je donijelo 8. pobjedu u 9 kola Lige 6, odnosno Lige za prvaka. Početak susreta donio je nekoliko laganih koševa gostiju i svi su mislili kako će to biti lagana pobjeda.
pobjeda gostiju. Mostarci, međutim, nakon toga ubacuju u veću brzinu, te predvođeni raspoloženim Kneževićem dolaze do vodstva i nakon 10 minuta imaju prednost od 34-26. Drugu četvrtinu igrači Hrvoja Vlašića otvaraju serijom 6-0 i odlaze na 14 koševa viška. Gosti se međutim vraćaju serijom 13-2, pa se na odmor odlazi rezultatom 52-46. U trećem razdoblju igre Mostarci su uspjeli sačuvati prednost, ali u 6 minuta te četvrtine nisu uspjeli postići koš, pa Igokea dolazi do prednosti od 72-66. Međutim, domaći se nisu mirili s porazom, pa 3 minuta do kraja vraćaju prednost na svoju stranu. Semafor je u tim trenucima pokazivao 78-76 za Zrinski. Nadu kako mogu pobijediti Igokeu, domaćima su ugasili James i Radivojević, koji su postigli dvije uzastopne trice i tako riješili pitanje pobjednika. Kod domaćih, Draško Knežević uknjižio je 28 poena. Bramit je postigao 13, a Ljuboša Madan 12. Kod gostiju najučinkovitiji su bili James i Mićović s po 17 poena. Trener, tri četvrtine riješili ste u svoju korist, ali piše se na zadnja četvrtina, znači poraz od 5 koševa razlike, a uz malo sreće moglo biti drugačije. A uz malo sreće moglo biti drugačije, možda je to i puno koliko je to trebalo biti drugačije. Tako da mislim da mislim da smo bili hrabri, ono što je mene najdraže od svega. Bili smo hrabri, otvorili smo utakmicu sa lošijom obranom, ali smo napadački otvorili dobro. Onda smo stisnuli igrali, imali drugu četvrtinu, treću čak povratak jedan i tako dalje. Međutim, jednostavno nismo imali širinu danas. Danas na klupa nam nije baš najbolje reagirala na ovaj, a imali smo veliko trošenje kod ovih. To je bilo i prvoj utakmici, mada smo imali večeras veću rotaciju, je Bundović odigrao solidno ovo što je odigrao. Međutim, u drugom poluvremenu je funkcioniralo ovo sa Šamadanom i tako dalje, gdje je on nama bio taj kao četvorka visoka koja nam je širila igru. Pa jednostavno, dobro, mislim, Igokea je kompletnija momčad sa puno više kvalitete, tako da mi smo, dok ne vrtimo puno, dok ne rotiramo puno, igramo dobro. Jednostavno, teško u tom ritmu izgurati. Mislim da smo napravili dobar posao večeras. Ja sam zadovoljan, mogu samo čestitati mojim momcima na borbenosti, na zalaganju, na dobroj igri većim dijelom susreta. Ali jednostavno, mislim da je OK u ovom trenutku ipak broj jedan, daleko od toga. Da, evo nekako serija loše rezultata, sada to upitno drugo mjesto koje donose prednost domaćeg parketa u tom polufinalu do igravanja. Pa dobro. Dobro, ja bi to rašlanio na dvije utakmice. Ova utakmica je bila sve što napravimo dobro. Pokušat ćemo hrabro, pokušat ćemo izvući najpovoljniji rezultat za nas, međutim jednostavno nismo uspjeli. Ali bi se vratio na utakmicu Tuzli gdje smo išli nekompletni i ozlijeđeni, gdje praktički vanjska linija cijela, uključujući Princa i Knežević koji je igrao na pola. I tu smo imali problem. To je evidentan problem koji smo mi bili u hendikepu. Druga utakmica protiv Sparsa ovdje, gdje smo imali katastrofalno suđenje. Ću prvi put reći, i ne znam kako bi nazvao, u svojoj dvorani i tako dalje, gdje bi praktički cijelu momčad bila isprovocirana nekakvim odlukama i tako dalje. Ovo je utakmica sama po sebi. Dakle, ne mogu reći, ne mogu tvrditi sad da tražimo, zato što matematički zbrajamo, tražimo neku seriju poraza. Mislim, činjenica da je, ali vidimo kako je, imamo sve u svojim rukama, imamo utakmicu protiv Bosne u Sarajevu, pa ćemo vidjeti što ćemo napraviti. Kako bi osvojili drugo mjesto te prednost domaćeg parketa prije polufinala do igravanja, Zrinski mora pobijediti Bosnu u Sarajevu, a ukoliko ponove igru kao protiv Igokeje, taj cilj nije nedostižan. Čuli smo što je rekao trener Zrinskoga Hrvoje Vlašića. U sljedećim minutama možete čuti što je rekao trener aktualnih prvaka igrača Igokeje Dragan Bajić. Publika mogla sigurno da uživa, a sad da li smo ja i moj kolega Vlašić zadovoljni utakmicom, o tom potom. Ali mislim da je, ajde, možemo reći rezultatski već, liga, kad smo mi u pitanju završeni, da smo ajde, matematički osigurali to prvo mjesto, i tu postoji doza i malo i manje motiva kod mojih igrača. Jedna velika stvar je da smo mi 5 sati putovali iz Laptaša, da smo direktno iz autobusa izašli na teren, i to je sigurno otežavajuće za moje igrače bilo, i tu nije bilo energije, pogotovo ta 52 poena, dok se nismo provudili drugo poluvrijeme gdje smo odigrali puno bolje odbranu.
utakmica jako interesantna, zanimljiva. Mogu reći da nisam bio zadovoljan odbranom u prvom poluvremenu, ali morao sam da trpim neke stvari baš iz tih nekih razloga. Na kraju mislim da smo zasluženo pobjedili. Evo, odigrali ste, očekuje vas još jedna utakmica. Kako ste zadovoljni kvalitetom ove lige za prvaka, odnosno prošlu sezonu? Jel se podigla malo razina? Dobro, ne da je malo, sigurno za jedno 30-40% da je kvalitet bolji i jači u odnosu na prošlu godinu. I to se vidi i mi sami kroz sve utakmice da puno teže dolazimo do pobjede u odnosu na prošlu sezonu. I to je sigurno dobro za BH košarku. Ja se nadam da će taj trend rasti i narednih sezona. Kako vam se čini Zrinski? Zrinski je odličan ekipa sa par igrača, možemo reći tim nekim rječnikom, pametni koji znaju igrati košarku, koji i ne umaraju se puno u pojedini moment, ali znaju igrati košarku, znaju kazniti svaki tim. I oni su to pokazali i kroz Ligu 10 koju su igrali i naravno evo kroz Ligu 6 gdje su ravnopravni naravno s Bosnom do zadnje kola da se bore za tu drugu poziciju. Ja, evo, svi vas vide na kraju kao prvaka, sigurno ste najveći favorit, ali to treba upravdati na parketu. Naravno, ja to gledam skroz drugom stranom i ljudi misle da smo mi osvojili to peto mjesto u ABA ligi, da ćemo se prošetati ovom ligom. Ja smatram da nije tako. Ako se ne uđe ozbiljno sa maksimalnim pristupom svaku utakmicu, neće se nijedna lako pobijediti. Tako i pokušavam prenijeti na svoje igrače i evo do sada dva kola prije kraja bi izvedli do startnu poziciju, što nam je bio prvi od ciljeva u ovoj BH ligi. Naravno, sad ostaje play-off i nama je cilj ta titula prvaka Bosne i Hercegovine. Evo, istaknuli ste do petog mjesta ABA ligi, sigurno zadovoljstvo nakon tog nastupa. Pa jeste, to je rezultat stvarno ravan. Ono, možda kad sam vodio tim, kad smo bili u prvoj ligi, morate znati da je ovo najjeftiniji tim igokeja od kad postoji igokeja, od kad se takmiči u BH košarci i s tim je taj rezultat došao više do izražaja. Ljudi u klubu su naravno prezadovoljni i mojim radom i naravno igračima, samim tim petim mjestom, ja mislim da smo napravili veliko iznenađenje. Evo, za kraj, Crvena zvezda lako došla do naslova prvaka ABA ligi, 3-0 protiv Crvite. Dobro, oni su svoju dominaciju, tako reći, od samog početka ABA lige, pokazali i bez obzira na taj umor koji su imali s gustom Traspoli teške utakmice u Euroligi, oni su opet skupili snage i bez nekih povrijeđenih igrača, veoma ubjedljivo, ja mislim, više nego zasluženo osvojila ABA ligu. Sa sportskom karijerom krenuo je hrvatskom muškom rukometnom klubu Zrinski. Kasnije, zbog visine, odlučuje se za košarku i trenutačno brani boje igokeje. Riječ je o 218 cm visokom Robertu Rikiću, koji je izdvojio minute za sprint naše TV. Najprije da se osvrnimo na možemo reći, derbi Lige za prvaka. Zanimljiva utakmica prije svega za gledatelje. Na kraju pobjeda vaše ekipe, to izborena u posljednjim trenucima. Pa da, dosta teška utakmica, s puno faula. Očekivali smo to nakon što su izgubili prošlo kolo. Oni se bore za drugu poziciju, očekivali smo tako tvrdu utakmicu. U početku je bilo dobro, pa smo pali na poluvremenu, dosta smo poena primili, međutim, eto, uspjeli smo odigrati dobro obranu u drugo poluvrijeme i slavili smo, zasluženo. Možda reći kako presudio taj širi izbor vaše ekipe, znači šira klupa? Pa u ovom trenutku nemamo baš širu klupu, zato imamo dva ozlijeđena igrača, međutim, tu je ko je i probali smo se malo suzbiti redove i dobiti ovu utakmicu. Da, evo, krenuo se kako na početku, brzo se izašao, šta je razlog? Pa ne bi baš smio komentirati sve, ali to si vjerojatno ta neka dva faula. Pa sam sjeo brzo na klupu i tako da onda smo probali malo neke druge kombinacije sa nižu petorku i to je funkcioniralo na kraju. Da. Evo, znači još jedno kolo preostaje, vi ste osigurali već u prošlom kolu, znači tu prvu poziciju. Evo kako se vidio nastup i okay, imali ste taj jedan poraz od Bosne? Pa da, to se desilo nakon triumfa zadnjeg kola u ABA ligi, nakon triumfa nad Partizanom i onda vam reći da smo se možda malo opustili, što nismo sebi trebali dozvoliti i tako da desio se taj poraz prvi. Onda smo, to nas je opametilo, pa smo malo jače ušli u ovu ligu i ovo je tvrđa liga nego što je ABA liga. Tako da smo morali mi se malo prilagoditi na tu ligu, na ovu ligu i kažem, bez obzira što smo sigurali isto, moramo do kraja igrati kako spada profesionalno i da osvojimo ovo bez jednog poraza. Da. Evo kako ste izgledali svoj nastup u ligi za prvaka? Pa, s obzirom koliko igram, uvijek može bolje. Ja. Tako da i u svemu, u životu, tako i u košarci, u vezi mene, moje karijere i mojih igara, uvijek može bolje. Tako da smatram
Mislim, dobro, ali može bolje. Ja spomenuo Saba Ligu, peto mjesto, dobar rezultat. Odličan rezultat, to je drugi najbolji uspjeh u povijesti kluba. Tako da, u početku je bilo, da, uprava nam je rekla da kao cilj je neki da ostanemo u Aba Ligi. Međutim, mi smo super atmosfera u ekipi, svi se dobro slažemo i tako to je do kraja funkcioniralo. I eto, peto mjesto došao neko i kažem, isto zasluženo, tako stvarno smo dobro igrali. Šteta što nismo skinuli scout nekim većim klubovima jer je bilo prilike, ali dobro. Evo, gledaj, ovdje smo u dvorana Bilom Brijegu. Tvoji prvi korac su bili u dvorana Bilom Brijegu, ali u rukomet. Evo, kako se dogodio taj preokret i odlazak u košarku? Pa, to odlučujuća je bila visina. Pa jeste, visina, međutim, kako bih rekao, sa mojim menadžerom, tada se upoznao sa sadašnjim menadžerom, Robertom Musalimovićem, i on me pitao da li sam voljan da probam se u košarci. Tad sam bio nešto niži, 10 cenata, ali što ne, paralelno sam trenirao rukomet i košarku, gledao kako ide, trenirao sam sa trenerom Brankom Princom, baš je bio večeras tu. I šta ja znam, on je procijenio da mogu igrati košarku i tako se desilo to. Trenirali smo, kažem, 3 mjeseca paralelno rukomet, onda sam se opredijelio za košarku i tu u tom periodu sam još i narastao 10 cm, možda me i košarka izdužila, tako da. Da. Evo, mora, za gledatelje koji vam slabije prate tvoju karijeru, evo, nakon što se odlučio za košarku, bio odlazak u Hrvatsku, jel, u Dubrovnik? U Dubrovnik, da, kod trenera Darka Kunce, on je tada bio selektor za hrvatsku reprezentaciju, za starija godišta, 89. I ne znam, bio sam na probi u Realu i Barceloni, međutim, eto, nekom odlukom, ne znam, zaključio smo da je bilo prerano, da možda idem tamo, možda smo i mogli, možda i nismo, najbitno sada, ali šta je tu je, nažalost se za propuštenim prilikama. Otišao sam Dubrovnik godinu dana, odigrao juniorsku sezonu i seniorsku i onda sam kao senior napunio 18 godina, otišao u Zagreb na potpisane 5 godina, međutim, Zagreb je tad bio, vam reći, pun novaca i dovodio velike igrače i dosta mjesta nije bilo mjesta za nas mlađe. Tu je bio i Šarić i Hezan koji sad su u NBA-u pa nisu igrali, tako da veliki talent. Bilo je tu nas dosta još momaka, međutim, eto kažem, to se gore raspalo i to je bio politički klub i kada otišli su s vlasti ti ljudi, onda tako nije ni bilo novaca, onda se sve raspalo. Nakon 4 godine sam otišao iz Zagreba, došao u Široki na nagovor Mate Brekala koji me, on je kondicijski trener gore i s njim radim svako ljeto i čovjek me preporodio, znači. Tako da otišao sam u Široki tu 2 godine i onda sam odigrao dobru sezonu Ligu za prvaka ovdje BiH i došla je Podgorička budućnost. Bilo tu dosta ponuda, međutim, predijelio sam se za budućnost zato što, ne znam, eto nekako igrali su, bili smo tu ja i Darko Planinić, predsjednik Bokan je stvarno, ajmo reći, navalio da dođem i priča da ćemo ja i Planinić biti prvi centarski hrvatski par u povijesti budućnosti, međutim, eto kažem, desilo se tu da, ne znam, stagnirao sam, ajmo reći, te 2 godine i onda sam se odlučio za nakon 2 godine za IGOKEU koja treba biti, ajmo reći, neki ozbiljan korak ka dalje i igrao sam, ajmo reći, imao sam pristojnu minutažu u ABA ligi. Kažem, sljedeću godinu imam još ugovor u IGOKEU i nadam se, ovo ljeto ću dosta raditi, nadam se da ću iduće sezone dobiti malo više minuta. I ima neke ponuda iz inozemstva, možda se preseliti u neki evropski klub? Pa bilo je prije 2 godine. Je bilo nakon što smo igrali polufinale s CD-Vitom. Međutim, tu su bila, kažem, obećanja iz budućnosti da će to biti dosta ozbiljnije iduće sezone. I međutim, nije tako bilo i tako da sad nema. Pa nadam se da će biti uskoro. I vrijeme da predstavim večerašnjeg gosta. Riječ je o tajniku šahovskog kluba Široki Brijeg, Željku Bogutu, koji obnaša i dužnost predsjednika Šahovskog saveza Herceg Bosne. Dobro večer i dobrodošli u Sprint naše TV. Alberte, dobro večer. Hvala vam na pozivu. Uvijek volim pričati o šahu i doista se o šahu može mnogo toga govoriti. Ali evo, prije nego što počnemo o šahu, ja bih pozdravio gledatelje naše TV. Svim katolicima i pravoslavcima želim sretan Uskrs i Vaskrs, a onima koji to ne slave želim svako dobro. Lijepo je to čuti. Na početku, evo, koje su trenutačne aktivnosti u šahovskom klubu Široki Brijeg?
A trenutno šahovski klub Široki Brijeg priprema se za predstojeći kup Herceg Bosne koji se igra u Neumu krajem travnja i priprema kadete juniore za prvenstvo Šahovskog saveza Herceg Bosne koji se potom plasiraju na državno prvenstvo Bosne i Hercegovine koje će se održati u svibnju mjesecu u Tuzli. Evo, rekli smo da obnašate dužnost predsjednika Šahovskog saveza Herceg Bosne. Malo o savezu, o klubama koji čine taj savez. Pa Šahovski savez Herceg Bosne, ja nekad u šali kažem da je on stariji od Dejtonskog sporazuma. I doista je stariji. Dakle, osnovan je davne 1995. godine. I do danas Šahovski savez Herceg Bosne ima program rada koji je identičan te prve godine. Dakle, mi nismo nikad promijenili kontinuitet ni natjecanja, a radi se da mi u programu Saveza imamo Kup Herceg Bosne koji se igra dakle, svake godine koncem travnja, početkom svibnja i prvu ligu Šahovskog Saveza Herceg Bosne koja se igra u mjesecu kolovozu. Nekada smo imali dvije lige, prvu i drugu ligu, međutim kako su se okolnosti mijenjale i broj klubova varirao iz godine u godinu, tako da, ali je liga i dalje zadržana. Da. Široki Brijeg je član Šahovskog saveza Herceg Bosne. Tko čini sastav Širokog Brijega trenutačno? Šahovski klub Široki Brijeg ima dvije ekipe. Jedna ekipa Šahovskog kluba Široki Brijeg je ekipa koja igra u premijer ligi Bosne i Hercegovine. To je liga koja se organizira na državnoj razini i čini je velemajstor Mladen Palac, velemajstor Ante Brkić. To su dakle dečki s naših ovdje područja. Moja malenkost i imamo još nekoliko naših domaćih igrača koji možda nisu tako poznati javnosti, ali uspješno drže te ploče u premijer ligi. Treba istaknuti Šahovski klub Široki Brijeg dva puta bio prvak Bosne i Hercegovine. Da nas posjetite na te uspješne sezone. Šahovski klub Široki Brijeg 2012. i 2014. godine uspio je oduzeti, dakle ja kažem oduzeti naslove i taj prijelazni pokal Šahovskom klubu Bosna koji je bio višestruki prvak Europe i koji je daleko poznat kako na mapi BiH, tako i na šahovskoj mapi Europe i svijeta. I na taj uspjeh smo jako ponosni. Temeljem tih rezultata i bili smo nekoliko puta i vice prvaci države. Bili smo sudjelovali na Kupu evropskih klubova 2008. godine u Grčkoj, 2006. godine u Austriji i 2012. godine u Izraelu. Ja, dobri rezultati za vas, ali tu je bilo rezultata mlađih kategorija također da, u sklopu šahovskog kluba Široki Brijeg. Da, da. Pa inače u šahu postoje natjecanja koja su ekipna i natjecanja pojedinačna. Aha. Dakle, mi možemo biti ponosni jer smo u šahovskom klubu Široki Brijeg uvijek imali jako masovnu školu šaha i naravno da smo u toj masovnosti imali i nekoliko igrača koji su i postigli određene rezultate. Evo ja bih izdvojio i moga osobnog učenika Ivana Galića koji je postao međunarodni majstor u Širokom Brijegu i čak je igrao 2009. godine za reprezentaciju Bosne i Hercegovine. A bilo je više tih, dakle sad imena, trebalo bi jedna poduža emisija da se to nabraja. Doće naša ekipa malo isprati da, kad bude jedan trening. Koji su nastupali na državnim natjecanjima, a državna natjecanja su u biti odskočna daska da se djeca plasiraju na europsko i na svjetsko prvenstvo. Koliko je šah popularan evo, za mlađe uzraste? Evo, sigurno imaju neki pokazatelji koliko se mladi bave šahom. A gledajte, šah je jedna jako zanimljiva igra gdje se često postavlja pitanja da li je to uopće šport. Jer jednostavno šah, za razliku od drugih športskih disciplina, nije tako vizualan. I u početku djeca žele igrati šah i masovnost u šahu bude velika. Međutim, taj kontinuitet koji je jako teško zadržati jer za šah treba puno truda, strpljenja, vremena i to sad dijete doista mora voljeti tu igru da ono ostane u šahu. Ali sigurno je da ima djece koja igraju šah i treba podržati dakle i šahovske trenere u šahovskim klubovima. Treba i klubovima dati potporu da imaju uvjete da se svugdje organiziraju škole šaha. I ja sigurno pozdravljam sve roditelje koji daju motive i mogućnosti djeci da igraju šah. Evo, koje mjesto nekako šah zauzima u Bosni i Hercegovini, odnosno na druge ove zemlje? U kojem je planu? Neko govori u drugom, mi možda će u trećem planu, nažalost. A gledajte, šah svugdje
ima specifičan status. Dakle, država svaka ima, zavisi kakav ima odnos prema šahu. Imate recimo jednu Rusiju i neke druge države gdje je šah u biti tradicionalna igra i koja se jednostavno u tim i u Rusiji i u nekim drugim državama ona se uvažava i ima posebna njega sustava prema toj igri. Međutim, ja obično kažem jug ili tamo gdje je dan duži, obično se više igra nogomet i po ulicama i tako da i gdje je toplije, da, da i, tako da šah ovaj, da šah tu onaj teže prolazi. Tako da recimo evo jedna Francuska, odnosno Italija, Španjolska i neke zemlje juga su tek u, pa možemo kazati, u skorija doba dobile prve velemajstore. Tako da zavisi sve. Dakle, međutim, u Bosni i Hercegovini šah ima svoju tradiciju. Evo, ja bih posjetio da je reprezentacija Bosne i Hercegovine 1994. godine osvojila i srebrnu medalju i da je šah sigurno jedna igra koja je jako priznata ovdje i koja se jako igra. Ali eto, mislim da bi se trebalo poraditi malo i na uvjetima da se ona igra organizirano i malo više sa tog nekog dakle, turnirskog ozračja, a za to sve treba i jedna financijska konstrukcija prateća. Trebali bi ipak malo biti neki načini prilagođavanja i prezentiranja te igre javnosti. Danas toga ima dosta kroz određene internet stranice, kroz direktne prijenose. Tako da su i danas i olimpijade postale malo drukčije nego nekada. Dakle, danas čovjek može sjediti u svojoj sobi i pratiti sve što se događa, dakle, pratiti 20 ploča i na taj način da mu bude zanimljivo. Jer pratiti jednu ploču 5-6 sati, to stvarno bi treba baš za strpljenja i voljeti šah. Evo malo vašoj karijeri. Nastupili ste na mnogim natjecanjima, bili ste prvaci u Bosni i Hercegovini na olimpijadama. Evo, da u kratkim crtama nas poznate sa vašim rezultatima. Da, pa ja sam prije nego što je organiziran šahovski klub Široki Brijeg 1996. godine igrao za Zrinski koji je bio nešto stariji klub, dakle koji je utemeljen 1995. godine i tu su bili moji početci. U svojoj karijeri osvojio sam dva prvenstva države Bosne i Hercegovine, 2006. godine u Vitezu i 2010. u Širokom Brijegu. Reprezentativac Bosne i Hercegovine sam od 2004. godine. Igrao sam bio tri olimpijade, a na tri olimpijade sam bio i šahovski trener i selektor. Tako da u ovom trenutku evo imam te pomalo velike obveze i ja često puta u šali kažem nezahvalne zadaće. Da. Moram vas zapitati na kraju poruka za mlade koji se žele baviti šahom. Kako krenuti s tim šahom i kako ostati malo duže u šahu da se oba ne razočaraju neke stvari? Pa ima jedan doista zanimljiv recept. Mi šahisti, a općenito ljudi u športu pa i u životu ne volimo gubiti. Međutim, treba se ugledati na Garija Kasparova, čovjeka koji je bio svjetski prvak i možda i po najbolji igrač svih vremena u šahu, koji u biti na neki način suočavao se sa svojim porazima. Dakle, u šahu je najvažnije analizirati svoj poraz. Jer kad analizirate uzroke poraza, tada možete doći do svojih slabosti i jednostavno eliminirati slabosti igre. Tako da je vrlo važno analizirati poraze, ne bojati se poraza i jednog dana sigurno će takav pristup uroditi plodom i naravno jedan veliki, veliki rad koji je danas potreban. Ali nada sve voljeti šah. Dakle, ako nešto ne volimo, ne možemo ni ostvariti. Kasparov je bio u Širokom Brijegu, treba i to istaknuti. Pa Gari Kasparov je 2010. godine dolazio u Široki Brijeg, odigrao simultanku. Inače je prijatelj našega kluba, pa evo i moj osobni prijatelj, ako smo imali evo i nekih nesuglasica u određenim promišljanjima. I sigurno je taj događaj obilježio dakle, i povijest šahovskog kluba Široki Brijeg i bio je dakle vrlo važan događaj i za Bosnu i Hercegovinu jer svi znamo da je Gari Kasparov i hrvatski građanin i da je čak i predstavljao Hrvatsku sad na zadnjoj olimpijadi. I tako da sigurno je to osoba koja može doprinijeti ovdje razvoju šaha i da bi te veze trebalo podržavati i pokušati dakle izvući maksimum kako bi se u Bosni i Hercegovini ta igra ipak postavila na neke noge kakva ona zaslužuje u svojoj biti.
Evo, ja vam se zahvaljujem što ste bili gost Sprinta naše TV. Evo, obećavamo da ćemo doći na neki od turnira u šahovski klub Široki Brijeg ili u Šahovskog saveza Herceg Bosna. Imate još za kraj nekome zahvaliti, pozvati? Pa eto, zahvaljujem vama. Zahvaljujem u biti svim sponzorima, subjektima koji podržavaju šah u Bosni i Hercegovini. Ne samo u Širokom Brijegu ili u Šahovskom savezu Herceg Bosne, nego općenito dakle, svim klubovima u Bosni i Hercegovini. I ja pozivam dakle, sve ljude koji, i subjekte koji mogu pomoći razvoju šaha da to učine, jer to su nekako neznatna sredstva, ali je velika dobit, jer šah ima jednu jako pozitivno djelovanje na mlade ljude. A što se tiče Šahovskog kluba Široki Brijeg, evo ja bih zahvalio načelniku općine gospodinu Miri Kraljeviću koji svih ovih godina podržava rad ovoga kluba i naravno tvrtki Hering iz Širokog Brijega koja je od početka pa i do današnjih dana dakle, jednostavno financijski pomagla realizaciju programa rada kluba. Hvala vam još jednom. Hvala vama. Prvi mostarski polumaraton okupio je veliki broj sudionika, njih čak 444 iz 16 država. Na maratonu su nastupili samo seniori. U gradu na Neretvi postoji atletski klub Zrinski koji okuplja mlade snage koje će se za nekoliko godina predstaviti i na mostarskom polumaratonu. Hrvatski atletski klub Zrinski Mostar utemeljen je 11. prosinca 1997. godine, što znači kako će krajem ove godine proslaviti 20 godina od osnutka. Utemeljiteljska skupština održana je uz veliki broj nazočnih ljubitelja atletike i sporta općenito, a ideju za pokretanje kluba inicirali su i proveli u djelo profesor Drago Lončar i Dario Markić, koji su iza sebe imali zavidne karijere u atletici te iskustvo u radu s mlađim uzrastima. Tajnik kluba bio je profesor Drago Lončar, koji također daje doprinos i u trenerskim poslovima. Kroz svoj rad u školama uspijeva izdvojiti talentiranu djecu za bavljenje atletikom, a Dario Markić i Martin Sopta preuzimaju trenersku ulogu i kreće se s treninzima na stadionu Hrvatskog sportskog kluba Zrinski. U tom početnom razdoblju od 1997. do 2001. godine treniralo se s velikim brojem djece, a napravljeni su i značajni prvi koraci u radu kluba. Kako bi sav taj rad imao smisla, trebalo je pronaći i natjecanja na kojima bi se zabilježili i službeni rezultati. Jedini način da se nastupa na nekom od natjecanja u tadašnje vrijeme bio je odlazak u Hrvatsku, gdje su atletičari Zrinskog mogli nastupiti kao gosti izvan konkurencije. U više navrata na tim gostovanjima Mostarci su zabilježili dobre rezultate. Nažalost, čak i uz maksimalno zalaganje ljudi u klubu, previše je bilo negativnih čimbenika koji su otežavali rad, između ostalog nepostojanje jedinstvene lige i saveza u okvirima BiH, nepostojanje financijskih uvjeta kao i opreme za rad. Sve to na kraju je dovelo do obustavljanja aktivnosti u klubu 2001. godine. Nakon 8 godina mirovanja u 2009. godini dogodilo se nekoliko pozitivnih stvari koje su dovele do ponovnog pokretanja Hrvatskog atletskog kluba Zrinski. U prvom redu treba istaknuti povratak trenera Darija Markića iz atletskog kluba Brotnjo, gdje je ostvario vrhunske rezultate. Uz to došlo je do formiranja udruge prijatelja športske obitelji Zrinski te organiziranja prvenstvenih i kup natjecanja u okvirima BiH. Uz potporu udruge prijatelja športske obitelji Zrinski, Dario Markić, Drago Lončar i Mario Mustapić postavili su klub ponovno na noge. Okupljena je mlada ekipa ljudi u klubu, većinom sastavljena od nekadašnjih atletičara. U Mostaru 23. travnja 2009. godine održana je izvanredna izborna skupština na kojoj je formirana nova uprava kluba. HAK Zrinski postaje član Sportskog saveza grada Mostara i Atletskog saveza Bosne i Hercegovine. Uskoro su uslijedili prvi nastupi državna natjecanja, osvajanja odličja, prvi naslovi prvaka i brojni drugi uspješni nastupi. Trenutačno koliko okupljate članova, kakvi su uvjeti za treniranje, koliko tjedno trenirate? Pa tjedno treniramo znači svaki radni dan od ponedjeljka do petka, znači onaj 5 dana. Okupljamo oko 30 redovnih članova, od toga amatera nekih 10 rekreativaca. Znači obavlja se svaki radni dan onaj trening u jutarnjoj smjeni popodnevnoj.
i tako oko 30 članova. Da. Evo, već ste istakli da osvajate, da postižete neke zavidne rezultate. Evo malo, gdje se sve natječete i kakvi su rezultati? Pa evo, otprilike sva su prvenstva organizirana u sklopu Atletskog saveza Bosne i Hercegovine. Ove godine smo nastupili na svim natjecanjima u Bosni i Hercegovini. Imali smo odlične rezultate. Moram spomenuti rezultat malog Ivana Obradovića, mlađeg kadeta koji je prošle godine ostvorio odličan rezultat na 200 metara, znači i to rekordan 29-29. Da bi kasnije, odmah zatim na mitingu Božićnjem u Splitu, ostvario još bolji rezultat. U stvari, ostaje prvak države u Bosni i Hercegovini. Posle toga smo stupili u Splitu na božićnjem mitingu gdje je popravio svoj rezultat na 28.95. I evo neki dan uskršnjem mitingu, znači ponovo prva. I tu je na mitingu postavio rekord mitinga koji je star 35 godina. Da bi kasnije evo nastupili na uskršnjem mitingu ove godine i to svoje isto prvo mjesto i zlatnu medalju, što samo govori kakav je to talenat i kakva je perspektiva pred njim. Još ovo se očekuje ovo 2017. godine. Već imate uskoro neka natjecanja? Pa evo spomenuo bi još bilo rezultata dobri. Znači u prošloj godini smo imali peto mjesto Malene Dorteje Markijeć, imali smo Kristijana Crnogorca koji isto u skoku udalj drugo mjesto osvojio i drugi u državi. Ove godine se znači pripremamo ponovo za ova atletska natjecanja u Bosni i Hercegovini. Prvo natjecanje sad nas ove godine radi je počeći ova dječja liga. Znači, onaj, za najmlađi uzrast, što nam je vrlo drago, što do sada nije bilo. Stalno smo apelirali na to da najmlađi uzrast imaju dosta malo natjecanja u godini. Tako da ove godine polazim već 22. četvrtog ovoga na ovu dječju ligu, koja će biti 4 kola. Poslije toga imamo državno prvenstvo u Sokolcu gdje očekujemo ono, izvanredne rezultate. Jer smo ove godine uspjeli nekako i zimu da iskoristimo u jednoj prostoriji da odradimo treninge koje smo napravili u dvorancu malu i tu odradili trening, tako da nam pauza nije dugo trajala, kao što je prije recimo 9. mjeseca do 1.2. kako nam je vrijeme dozvoljavalo. Da. Tako da smo ušli dosta spremni u ovu sezonu i mislim, nadamo se dobri rezultat. Da, evo, pratili smo i atletski klub Rotnje, s vama smo danas. Nekako atletka u drugom planu, kako činiti popladnijem tu kraljicu sportova, tako je nazivaju? Pa normalno, u drugom planu ipak ovi sportovi, drugi, nogomet, rukomet, tako su dosta popularni, pa i atletika. Ali evo, dosta stvari je se i pomaklo ovdje, evo, recimo samim i onaj događanjima i u gradu i maratonima i tako, gdje se tek saznaju i upoznaju što je atletika. Cilj nam je bio da održimo i ovdje jedno natjecanje, ali zbog loše staze nismo dobili dozvolu saveza da bi tu prezentirali, znači u svom gradu što je atletika. Mislim da bi to bio ona jedan od boljih prezentacija, znala bi djeca o čemu se radi i šta. Ali sada smo zadovoljni unazad nekoliko godina članstvom i sada mislim da je neusporedivo. Jedan od članova koji postiže zavidne rezultate je Ivan Obradović, koji na pojedinim natjecanjima ruši rekorde stare više godina, a za njim je stazom Hrvatskog športskog kluba Zrinski protrčala i sestra Marija. Može. Evo, reci mi najprije koliko godina imaš i kada se počeo baviti atletikom? Imam 12 godina, a prije 5 godina sam se počeo baviti atletikom. Evo, zašto si izabrao baš atletiku? Pa zato jer sam jako brzo vidio me učitelj u dvorani kad sam trčao i onda je on rekao mojim roditeljima da me upišu na atletiku. Da. Evo, čuo sam imaš dosta kvalitet rezultata, prije svega obaraš neke rekorde jeli, u Hrvatskoj, pa 35 godina stare. Evo, neke da izvojiš gdje ti ovako najbolje bilo i koji su najbolji rezultati, gdje se sve natjecao? Pa bio sam se natjecao u Sokolcu, tamo sam bio dvostruki državni prvak, bio sam trčao na 60 i 200 metara, na 60 metara sam isto 8 sekundi i 65 stotinki, a na 200 metara 29 sekundi i 29 stotinki. U Splitu sam bio isto osvojio zlatnu medalju na 200 metara i bio sam 28.95 i oborio sam rekord mitinga koji je bio star 22 godine. Evo Miti, naravno, čestitam. Reci kako se sviđa ovdje u atletskom klubu Zrinski, kakav je trener, kakvi su ti kolege? Pa dobri su svi. Čuo sam te počela je sestra s tobom trenirati, hoće li ona obarati rekorde? Pa hoće, bila je osvojila srebrnu medalju u Čitluku, a sad u Splitu u subotu su bili stariji od nje, pa... Nije mogla osvojiti? Ja nije mogla osvojiti. A ja sam čuo da igraš dobro i nogomet, pa hoćeš u budućnosti nastaviti s atletikom, ćeš prijeći na nogomet? Pa nastaviti s atletikom. Uz Ivana još je nekoliko članova koji se mogu pohvaliti rezultatima na raznim natjecanjima. Između ostalih, kćerka trenera Darija, Ana Doroteja Markić.
Sad imam 12 godina i počela sam se atletikom baviti prije 7 godina. I reci, je li tata razlog što se počela baviti atletikom? Pa jest, moje zanimanje za atletikom. Mislim, uvijek mi je bio zanimljiv sport. Evo, reci, u kojoj se ti disciplinama najbolja, evo nekim tvojim rezultatima. Pa najbolja sam tamo oko na 200 metara i na skoku dalje. A najbolji rezultat mi je bio kad sam na krosu prvo mjesto i u Banja Luci kad sam skočila 3.39. Da. Evo koja te natjecanja još očekuje, bit će tu još državni prvenstvo. Imaš neki ovako cilj koji bi željela ostvariti, neki rezultat da popraviš? Da, sada slijedi natjecanje u Sarajevu 22. i tu bi željela postići dobar rezultat. I dokada ćeš biti u atletici? Pa dosta vremena. Imam 11,5 godina, to da treniram 3 godine. Počeo sam najljeto trenirat prije 3 godine. Evo nekim rezultatima, u kojoj disciplini si ti najbolji? Pa najbolji sam u skoku udalj, jednom sam osvojio zlato, to je bilo u Čitluku. A zadnje natjecanje mi je bilo u Splitu gdje se dijelile diplome pa sam na 200 metara osvojio 5. mjesto. Evo, očekuješ neke bolje rezultate na državnom prvenstvu kada bude za mlađe uzraste? Pa već sam bio drugi u državi na skoku udalj u Sokolcu. Opet ću ići 7.5. i nadam se da mogu osvojiti 1. mjesto. Evo, moram te pitati kako uskladiš školske obveze i treninge, jel naporno trenirati atletiku? Pa nije toliko naporno, ali kad smo druga smjena imamo ujutro, kad smo prva imamo popodne. Bavim se atletikom 5 godina, imam 16 godina. Evo recimo najprije kako se sviđa ovdje u atletskom klubu Zrinski, vidimo dosta tu djece. Pa super je, treneri se stvarno zalažu. Uvijek svatko se pronalazi u nekoj disciplini. Ja osobno trčim 300 i 400 metara. Evo tvoji nekim rezultatima, nekim boljim rezultatima, gdje si ovako uspjela osvojiti ovaj zlatna odličaj, ta prvoplasirana mjesta? Sad sam u Čitluku osvojila 3. mjesto u preponama 100 metara. To mi je prošle godine najbolji rezultat bio. Evo, ima neke ciljeve koje željela ostvariti u budućnosti, gdje bi još željela nastupati? Pa više se bavim radi sebe nego radi rezultata. Da. Da. Evo, recimo, dokada u atletici, koliko još vremena ćeš provoditi ovdje? Koliko god mogu. Klub je zbog određenih problema već jednom prestao s radom. Vjerujemo kako se to neće ponovo dogoditi, te da će Kraljica sportova privući još dosta mladih snaga u Mostaru. Vrijeme je za našu rubriku Vratar sam svog sastava. Večeras ćemo predstaviti čuvara mreže malonogometnog kluba Zrinski, Harisa Skuhana. Evo, rubrici samo koje predstavljamo vratare. Večeraš i naš gost je Haris Kuhan, vratar malonogometnog kluba Zrinski Mostar. Završila je još jedna sezona za Zrinski. Niste uspjeli ponovno doći do pokala, znači dvije godine uzastopce osvajali naslov pobjednika kupa ove godine i bez naslova prvaka i bez kupa. Kako ste vi to vidjeli? Pa ovako, za nas to je jedna sezona koja je razočarajuća. Jednostavno, pravili smo ekipu da budemo prvi. Eto, nismo uspjeli. Šta ćeš, moraš ponovo nešto za dogodne krenut, pa da će to biti još ozbiljnije i bolje. Imali smo onog vrhunskog trenera, ali jednostavno nismo imali sreću u tim nekim utakmicama. Lopta nam je krenula na leđa i još imali smo puno ozljeda. To dođe tokom cijele sezone, dovoljili smo neka pojačanja, odmah se na početku ozljedila i šta ćeš, pruži ruku. Ovo je godine bolje, pa će dogodne rada, on će biti prvi. Da, istakli ste te neke utakmice. U nekog utakmice imali ste po prednosti 2 i 3 razlike, na kraju završilo neodlučeno, ali čak izgubite tu utakmicu. Ne znam, jednostavno vodimo na početku po 2-3 razlike. Sve smo vodili prvu utakmicu starog grada, smo vodili 2-0, pa smo vodili centra 3-1. Vodili smo Nevesinja 3-0, pa ne riješili na kraju. Sve sto utakmice, ne znam, jednostavno padnemo pri kraju, padnemo, ne znam kako bi ja to objasnio. To više u našim glavama nekako. Čiji primimo gol, mi se raspijemo, ne znamo sačuvati to. Ali nismo imali to ni toliko iskustva, sve sto mlađi igrači, ali doći to sve na svoje, ako Bog da, dogodne bude još ozbiljnije i bolje. Nadam se da možemo mi dovesti taj pokal ovdje našim navijačima, našim ljudima, to je oni zaslužuju. E sad šta će biti, vidit ćemo. Evo, Liga za prvaka, znači danas u prvaku osvojila je druga mostarska ekipa, Stari grad, je li to po vama zasluženo? Pa realno, ljudi su poklopili im se sve to. Oni zaslužuju da budu prvi i ja im ovom prilikom čestitam. Jednostavno, momci žive, zato igraju to i neka budu prvi i nek slave. Kako ste zadovoljni, kako ste zadovoljni s ovom sezonom? Pa ja sam zadovoljan, kako bih rekao.
Po meni sam dobro branio, sve to krenulo kako treba. Hvala Bogu, meni je najvažnije da ja nemam ozljeda. I evo, hvala Bogu, četa, peta godina da se ja nisam ozlijedio. To je, pogotovo svakom kilažom, to je nevjerovatno. Ali eto, hvala Bogu, to me drži i sad polako, bit će to sve dobro. Da, evo neka, kad spominješ tu kilažu, je li Stanislav Galić, jedan od boljih vratara, i također ima veću kilažu, a izvrstan golman. Znači, da kilaža ne odlučuje na vratarske sposobnosti. Ma na malo nogo me to ne odlučuje, čak što više po mene to nekad i prednost. I jednostavno, tako je to. Ja i kolega Galić, jednostavno, takvi smo građani. Ali vidite kako se brani, a to uopšte nama ne prestaje nikakav problem. Kako ste krenuo u vratarsku karijeru? Kako je to sve krenulo? Pa ja sam krenuo, kako bih rekao, djeca, sezancija, stan, nago krenulo. Jednostavno sam to i zavolio. I na početku sam počeo, eto, kad sam bio osnovno branio, u srednje otišao u školu, odmah me starije kolega Vlad Saljević, on je zvonio da brani za školu i tu me vidio gospodin Tomislav Čurć, on me zvonio u Karaku i ostalo, sve krenulo svojim putem. Da. Evo, dokada na vratima? Pa ne znam, dok god mogne. Evo, to je, meni je 31 godina, ima tu još predavno. Gomani su, kažu, što sta stariji, to da su bolje, ja. Spomenuo se navijače, bilo je tu nekih dobrih utakmica u Mostaru, prije svega protiv Starog Grada, prepuno gledateljstvo i kup i Liga za prvaka. Sigurno ću iskoristiti priliku da se zahvališ navijačima i pozoveš iduće godine. Evo, već se najavio, Zrinski ide na prvo mjesto, naravno, ponovno. Naravno, mi ćemo ponovno napraviti nešto i s navijačima. Ono, doživiti, igrati tako u dvorani, to samo može ovdje, ja to samo ovdje vidio, kod nas je nigdje više. Jednostavno ti ljudi zaslužuju da mi budemo prvi i ja i ovom prilikom molim da nam dogodne pomognu, na svaka utakmica bude taka, jednostavno on nas nose, ono, vidjeli se 4-0 pa za 3 minute 4-4 i to je to, malo su nas sudije tu, eto, raspali su kod nekog crvenog. I da je dobio taj Brazilac crveni, mi bi nešto više napali sigurno, bi možda i dobili i kup i prošli, ali to je lopta jednostavno. To je tako, ali navijači su perfektni, to je nemoj. Eno, vidjeli ste da 4-0 vrati na 4-4, to samo mogu niti digni, niko drugi. Da je sala bila prazna, bilo bi 10-0. Da. Evo, za kraj, neka utakmica koja ti je ostala posebno u sjećanju, kako prvenstvo, a znamo da nastupaš i na Hvidrenom Bojišćama nogometnom turniru. Pa evo, ne znam, ne bi ja to nešto sad. Istako, jednostavno možda prije 2 godine kad smo ovdje napravili prvi put ekipu, što se po mene tiče našu ekipu, gdje su sve bilo odavde Srcegovine, Mostara i pobjedili centar 2-0, to je na početku bilo i te mi je sezone najviše žao, jer ja mislim da smo te sezone morali biti prvi. Jednostavno se je pokloplo, sve smo doveli, skupili na jedno mjesto što odavno nije bilo. Eto, te godine smo osvojili bojišnji turnir, sve, ali jednostavno liga nam nije, nekako nismo osvojili, pobjegli na centar na kraju, ja mislim bod. To mi je najgora sezona za mene. Evo, Haris, dosta sreće i tebi i Zrinskom i naravno da nastaviš ovako braniti bez ozljeda. Hvala. U prošloj emisiji predstavili smo Stanka Pehara, kojem je ljubav nogometni klub Goški iz Gabele. Večeras ćemo predstaviti još jednog navijača Goška, možda manje glasnog u odnosu na Stanka, ali ništa manje vatrenog. Evo, nogometni klub Gošk, to je vaša ljubav. Evo, otkada ste tu uz ovaj nogometni klub Gošk? Pa, ima, otkako Gošk igra, tu sam ja stalno. Na svaku utakmicu dođem. Evo, pratite te utakmice, može li se Gošk vratiti u Premier ligu? Ima nade još. Ima nade, nije se odrekao još. Mislite da ova ekipa zaslužuje to ili ima tu još nekih protivnika? Vidimo da je Travnik tu kuca. Sada je Sloga se pojavila. Ja, ima sad Sloga i Travnik i tu ima, ima još tu i nekoliko koji su gore onaj za prvo mjesto kandidate, ali borit će se do kraja pa šta bude. Sjećate se ti sezona kada je Gošk nastupao u Premier ligi? 2 sezone su tu bile? Jes, 2 sezone je bio Gošk u Premier ligi. Dobro. Ima li neka utakmica koja je posebno ostala u sjećanju? Ima ovi šuvene ekipa koje je Goško ovdje glatko pobjedio, da nisu imali šanse te ekipe. Bez šanse su bili, Goški je olako pobjedio. Koliko pratite ove memorijale, Andrija Anković, dolaze tu poznate ekipe? Evo, otkako je počeo ovaj turnir Andrija Ankovića, dođem, gledam turnir svake godine.
redovno. Evo svi ističu nekako udio i Luje Ilića sada i Perce Pavlovića će jednosti ovaj stadion. Evo koliko je Perca dao za ovaj klub, što mislite o njegovom tom djelovanju dok je bio živ? Perca Pavlović je jedan od osnivača dok je on bio u Goška. Goška je dobro stavio i tako onaj. Sad je ovaj stadion, se zove Pero Pavlović. Što je zaslužio se? Ja, zaslužio je za svoje onaj djelovanje. Evo, recite kako su zadovoljni odzivom publike, evo, tribine, nakon, nisu baš popunjene? Nije baš popunjeno, trebalo bi više da bude gledalaca, evo, više sa strane dođe iz drugih mjesta nego i mještana. I recite mi, evo, dokada ćete biti u nogometni klub Goška? Pa, dokle budem ja živ i Gošku bude... Čuo sam da i vaši potomci dolaze na utakmice, ali? I jesu i potomci, ja. I moj Andrija Anković pokojni mi je rođak. Da. Rođak mi je on bio i tako. Evo sigurno poziv da iskoristite, da pozovete, da gledate, da budu uz Gošu, da dođe ponovno u Premier League. Ja koga god sretne vidim, ajmo na utakmicu, da nas bude što više na utakmici i tako, da bude što više posjet. Evo, dosta sreće vama u životu i zdravlja, naravno i Goško da se vrati u Premier Ligu. Ja, eto, hvala i vama. Dragi gledatelji, došlo je vrijeme da se oprostimo. Novo druženje zakazujemo točno za tjedan dana. U petak od 19:30 možete pogledati sprint specijal koji priprema kolega Marin Suton. Prije toga, u četvrtak preporučamo da budete sudionici humanitarne utakmice između Dompesa i Humani Zvijezda Hrvatske. Utakmica će biti odigrana u četvrtak 20. travnja s početkom u 17:00 na stadionu pod Bijelim brijegom u Mostaru. Sav prihod od prodane ulaznica ići će za izgradnju Franjevačkog studentskog doma za siromašne studente u Mostaru. Za ekipu Dompesa nastupit će zdravstveni djelatnici, poznati gospodarstvenici, proslavljeni nogometaši i političari cijele Bosne i Hercegovine, dok će s druge strane za ekipu Humani Zvijezda Hrvatske nastupiti proslavljeni nekadašnji nogometni reprezentativci Hrvatske. Ugodan ostatak večeri uz program Naše TV.